zašto Štrlek opet nije na popisu za kvalifikacije? Je li riječ o nekoj ozljedi? Nije sad riječ o nekoj ozljedi. Ova situacija sa Štrlekom isto kako je bila uoči prvenstva. On je na ovom širem popisu od 35 imena. No međutim, evo, sami smo zaključili da Jelinić od tih igrača koji se nametnuo kroz ovo zadnje prvenstvo uz Davida Mandića pokrivaju dvije pozicije u obrani i tu su nam oni neophodno potrebni radi tog defensivnog dijela njihove igre. Ne? I zato oni imaju trenutno prednost na Štrleku koji sigurno realizacijski na razini više od njih dvojica. Uh-huh. Hoće li on imati istu priliku za zaigrat? Mislim, to je ona stvar što smo pričali da su neki nekad stožerni igrači, sada zapravo na širem popisu pričuvnih igrača. Pa to je, da, to je stvar kako slažemo, rekli smo da slažemo roster nekako iz tog defenzivnog dijela. Ne? I prvo taj dio moramo zadovoljiti. A Mandić i Jelinić su se nametnuli igrom i petice u 6-0 i prednjem u 5-1 i tu su nam trenutno sad zapravo i neophodni da bi mogli srednji vanjski onda igrati na kraju poziciji. Što su ti onda nekak ipak bolji za sad od Štrleka, da su u boljoj formi ili? Pa da, rekao sam ti da je Štrlek realizacijski bolji igrač od njih. Štrlek sigurno može zabiti gol ili dva više nego Jelinić i Mandić, ali prednost dajemo ipak ovom defenzivnom dijelu gdje su oni daleko ispred.